Ja sam Džela Hasanović, pohađam 6. razred osnovne škole Alija Nametak. Sebe bi opisala kao iskrenu, omiljeni predmet mi je likovno. Moje ime je Tira Ajla, imam 14 godina i pohađam 9. razred osnovne škole Alija Nametak. Volim pričati strane jezike kao i matematiku. Svoje slobodno vrijeme provodim sa porodicom i prijateljima. Sebe bih opisala u dvije riječi. Uporna jer nikada ne odustajem od svojih snova i zahvalna jer cijenim sve što imam. Moje ime je Saj Rakić, imam 14 godina te pohađam 9. razred osnovne škole Alija Nametak. Moji hobi su odbojka i fotografija, te također volim matematiku. Sebi bi opisala u jednoj riječi kao spontano. Zovem se Selma Čukojević, idem u osnovnu školu Alija Nametak i pohađam 9. razred. Sviram klavir, a omiljeni predmeti su mi matematika i fizika. Sebe bi opisala jednom riječju, marljiva. Ja sam Emin Karović i imam 13 godina. Dolazim iz osnovne škole Alija Nametak gdje pohađam 8. razred. Treniram judo i rukomet, a volim školu, iako nemam najdraži predmet. Sebe bi opisao u jednoj riječi kao ovan. Libreto. Ja sam rekla da je to umjetnost slobodnog izražavanja jer me podsjetilo na neki književni pojam i na englesku riječ liberty što znači sloboda. Libreto to je izraz koji se koristi u zapisu nota te označava dominaciju povislica. Taj izraz sam odabrala, tačnije to rješenje, zbog toga što me asociralo na notne zapise. Libreto je sloboda u starim vremenima. Zašto? Zato što libretto, ja sam razdvorio na liberarno, što znači kao sloboda, i retro, što znači staro ili staromodno. Eto. Ja sam napisala da je libretto riječ talijanskog porijekla i da znači sloboda ili slobodno. Libreto, ja sam napisala da je to vrsta plesa u Južnoj Kini zato što me asocirala na njihovu tradiciju. Ja bih rekla da je libreto riječ talijanskog porijekla koja znači slobodno ili sloboda. Pa ja mislim da je to riječ opere. Riječ opere. Ja mislim da je rješenje umjetnost slobodnog izražavanja. Libreto, ja mislim da je tačan odgovor riječ italijanskog porijekla koja znači sloboda ili slobodno. Znači, toponimija je bolest unutrašnjih organa. Nema baš neko objašnjenje, to mi je prvo naumpalo. Toponimija, moje značenje te riječi jeste bolest na razlikovanje jačine zvuka. Toponimija, imitirajuća vlast. Zašto napisala sam to? Zato što topo kao vrhovno. A šta je na najvišem stepenu u jednoj državi? Vlast.
I zato sam napisao vlast, a zašto imitirajuća? Zato što toponimija, nimija, imitiralo me na mime na engleskom, mimija, ona što je imitiranje, kao oni što se pretvaraju da su kao u kuti i tako dalje sa svojim rukama, zapravo ne govori. Ona, i to me zapravo asociralo na tu imitirajuću vlast. Ja sam napisala da toponimija znači pojava neobičajeno brzog protoka krvi. Toponimija, ja sam napisala da je to riječ kojom opisujemo ljudsku osobinu u lošem stanju. To je pojava neobičajenog brzog protoka krvi. Ja mislim da je to bolest unutrašnjih organa. Bolest unutrašnjih organa. Ja mislim da je tačno značenje bolest unutrašnjih organa. Bolest unutrašnjih organa. Znači, ocelot, ja sam napisala da je to agresivna osoba jer me asocijala na neku osobinu čovjeka. Ocelot, ja sam napisala da je to biljka iz Azije. Ocelot, vrsta instrumenta, čelo, ali sa dubljim tonovima. Zašto? Zato što ocelot, unutar riječ se nalazi celo. Što je, kad se u našem jeziku kaže, može se izgovoriti kao čelo. Čelo je taj instrument, a ot čuo sam mnogo puta, na primjer kada se, to mi je dalo asocijaciju, kada sam na operama, kad čujem, kada duboke tonove izvode operski pjevači i čuje se često to o jako duboko. Eto. Ja sam napisala da je ocelot supstanca koja se u srednjem vijeku koristila za poboljšanje koncentracije. Ocelot, ja sam rekla da je to vrsta kabla koja se provodi kroz mehaničke strojeve. Ocelot je biljka iz Azije. Ja mislim da je ocelot životinja slična panteri. Životinja slična panteri. Ja mislim da je tačno rješenje vrsta instrumenta čelo, ali sa dubljim tonovima. Ocelot, ja bih rekla da je to biljka iz Azije. Znači, infantilan, ja sam rekla da to znači drugi naziv za novorođenče ili dijete, jer me to asocirao na englesku riječ infant. A ja sam napisala da riječ infantilan znači nadruštven, zato me asocira na riječ influencer, što je neka osoba koja ima utjecaja, koja je vrlo slobodna, a ovo mi nekako zvuči suprotno od toga. Infantilan je čovjek koji se infiltrira u neku organizaciju ili državu. Zašto sam dobio tu, zašto sam mi je to palo na pamet? Zato što čim kažemo tu riječ, odmah pomislimo na infiltraciju. Odnosno, kada, na primjer, špijun infiltrira neku organizaciju ili državu, pa je špijunira. Ja sam napisala da je infantilan pridjev koji je dat osobi koja je sklona iznenadnim postupcima. Bila je riječ infantilan, ja sam napisala da je to osoba koja uvijek sumnja da će uspjeti.
Ja ću reći da je to neko ko je djetinjast. Ja mislim da je značajnije riječi, dakle, pridjev dat osobi sklonu iznenadnim postupcima. Osoba koja uvijek sumnja da će uspjeti. Ja mislim da je tačno rješenje čovjek koji se infiltrira u, nekim u neku organizaciju ili državu. Infantilan, ja mislim da je to nedruštvena osoba. Ekshumacija iskopavanja ostataka izumrlih životinja. Baš nemam neko objašnjenje za to. Riječ je bila ekshumacija. Ja mislim da je značaj te riječi proces nastanka mineralnih tvari u tlu. Ekshumacija je proces nestajanja vode. Zašto sam napisao to? To sam napisao zato što eks, kao što znam u našem jeziku, na primjer kad neko eksira čašu vode, i onaj undacija kao podsjeća me na takve riječi kao neke procese koje smo radili u hemiji, fiziki i dalje. Ja sam napisala da je eksundacija riječ koja označava promjene nad prijašnjim donijetim odlukama. Bila je riječ eksundacija, ja sam napisala da je to mikroorganizam u žalčanoj kiselini. Ekshumacija je proces nastajanja vode. Ja mislim da je to riječ koja označava promjenu na prijašnjim donijetim odlukama. Proces razvijanja mineralnih materija u tlu. Ja mislim da je tačno rješenje izlijevanje rijeke iz korita. Bila je riječ ekshumacija, ja mislim da je to proces nestajanja vode. Poruka je da, iako znate da ste pogriješili, uvijek budite samouvjereni. Isto tako, hoću da pozdravim sve prijatelje i porodicu. Moja poruka je da uvijek trebamo biti uporni u ostvarenju svojih ciljeva. Moja poruka je da pozitivnost uvijek vodi ka sreći. Prije svega željela pozdraviti svoju porodicu i prijatelje. A poruka koju bi dala svima jeste da je život prekratak za gubljenje vremena. Zato trebamo se što više smijati i zabavljati. Prije svega pozdravila bih svoju rodbinu i prijatelje, a moja poruka jeste maštate jer je mašta uspjeh vaše sreće.